U Velikoj Gorici zbog potresom uništenih objekata proglašena prirodna katastrofa. Materijalna šteta od potresa i u općini Bistra. Kazališta i glumci pomažu građanima na području Banije. Provjerili smo na koji način statičari pregledavaju potresom oštećene objekte. Kako su građani ocijenili rad civilne zaštite na terenu? Poštovani gledatelji, dobar vam dan, gledate vijesti televizije Zapad. Prirodna katastrofa obuhvatila je i grad Veliku Goricu. Stradale su obiteljske kuće, obala jezera Čiče i brojna groblja, kao i sakralni objekti. Vršitelj dužnosti gradonačelnika na terenu je od jutra do mraka, ali rekao nam je što su do sad sve učinili. Velika Gorica našla se na popisu teže stradalih gradova u razornom potresu koji se 29. prosinca osjetio i u Zagrebačkoj županiji. Vršitelj dužnosti gradonačelnika Krešimir Ačkar objasnio je zašto su tražili proglašenje prirodne katastrofe. Imamo oštećenu i neupotrebljivu crkvu kompletnu u Dubrancu, imamo niz tornjeva naših župnih crkava koje će morati biti sanirani, imamo crvenu oznaku na naših pet obiteljskih kuća, pretežito govorimo o našem Vrhovlju, Cerovskome vrhu, i imamo sedam naših kuća koje imaju žutu oznaku, dakle privremeno neupotrebljive. Stanari tih kuća privremeno su preseljeni u velikogoričke hotele. Ačkar je naglasio i da je u tijeku izrada montažnih kućica, to jest krenulo se s pripremom temelja. Mi računamo da bi kroz desetak dana te ljude vratili na njihova ognjišta, a onda i pristupili drugoj fazi, a to je da li adaptaciji, rekonstrukciji ili uklanjanju pa izgradnju novih objekata u njihovom dvorištu, to ovisi o oznaci koju su dobili i to ćemo mi kao grad definitivno isfinancirati našim ljudima. Dodao je da je dužnost gradskih vlasti da brinu o sugrađanima koji ne žive u izobilju, pa su tako sve iseljene obitelji dobile po 10.000 kuna jednokratne pomoći. U nedavnom jakom potresu odronilo se i preko 30 metara obale jezera Čiče. Oštećenja su zabilježena i na svim grobljima, njih 13. Imali smo oštećenja većinom na samim grobovima, dakle 40-ak nadgrobnih spomenika ili ploča je oštećeno. Također imali smo štete na objektima u kojima se obavljaju oproštajne, mrtvačnicama, oproštajne građevine. Uglavnom je riječ o pucanju žbuke, fasade, stepeništa, prozora i tako dalje, a najteže su stradala groblja u Pokupskom i Kravarskom. Stradalo je i puno sakralnih objekata, kao na primjer crkva Uzvišenja Svetog križa u Kravarskom ili kapela Svete Filomene koja je zaštićeno kulturno dobro. Potres magnitude 6,2 prema Richteru koji se 29. prosinca dogodio kod Petrinje ostavio je veliku materijalnu štetu i u općini Bistra. Na terenu su statičari koji su danas zaključili da stara općinska zgrada nije u uporabljivom stanju. Zgrada stare općine u Bistri pretrpila je značajna oštećenja u potresu već u ožujku, a novi razorni potres još je uvelike pogoršao situaciju. Imamo velike pukotine kako u vanjskim, tako i unutarnjim zidovima. Također, najveći dio oštećenja dogodio se na zabatnim zidovima ispod krova koji su se otklonili od svoje osi između 20-30 cm. Trenutno smo propisali hitne mjere sanacije, otklanjanje, odnosno rušenje oba zabatnih zida kako se ne bi dogodilo njihovo padanje i oštećivanje ili susjednih objekata ili same zgrade općine. Također, zgrada je privremeno neupotrebljiva. Do tad, matični ured i savjetodavna služba morali su napustiti svoje urede, a ni odlazak na bankomat nije više siguran. Danas smo zaštitili one prostore ispod bankomata, stavili smo onu skelu, gore onu zaštitu, da slučajno dolazi do nekakvog oštećenja, da nekom ne padne na glavu. Do daljnjega dok i Zagrebačka banka ne odlučimo kaj ćemo dalje sa bankomatom. Isto tako matični ured je iz grada iseljen jučer. Matičar od danas radi ovdje u Poljanici, u kulturnom centru. Dali smo mu jednu kancelariju i će primati stranke jer doli nisu uvjeti za rad. Velika oštećenja u potresu pretrpila je iz grada specijalne bolnice Gornja Bistra te župna crkva Svetog Nikole, o čemu ćemo više izvještavati u sljedećim danima. Naša je snimateljska ekipa otišla i u potresom pogođeni Sisak. Snimila kadrove teško oštećenih prometnica, stambenih objekata i željezničkog kolodvora, te razgovarala s glumcem Markom Hergešićem koji sa svojim i drugim kazalištima pomaže u stradaloj Baniji.
Snimateljska ekipa televizije Zapad, koja od razornog potresa 29. prosinca budno prati sva događanja u Baniji, obišla je i teško stradali Sisak. Već jednom razoren za vrijeme rata, ovaj je grad potres dodatno uništio. Dosta je starih nekretnina koje nisu mogle izdržati udar magnitude 6,2 prema Richteru. Tamo smo naišli na glumca Marka Hergišića, koji je i rodom odande, a koji već danima pomaže u nesrećenima. Zna se postupak. Prvo treba ljude smjestiti, treba ih zbrinuti, krov nad glavom, napojiti, najest i ono osnovne ove stvari, ali ljudi su prestrašeni, što je logično, uzrujani su, mnogi spavaju po sportskim dvoranama, znači nisu u svojim domovima i zato ćemo mi glumci iz Zagreba, koje sam ja naravno u dogovoru sa tvornicom Lutaka, Petrom Radin i Marijom Kovačem, odmah pozvao da dođu i da idemo po tim dvoranama i da se tu djecu zabavi, da im se malo misli skrenu sa tih stvari. Iako su stradali Siščani smješteni na toplo i nahranjeni, naš sugovornik ističe da je strah od novih podrhtavanja tla konstantan i da je psihičko stanje građana teško. Ja sam živim u Zagrebu, preživio sam onaj prvi potres. Isto tako mjesecima poslije podrhtavalo, na sve smo se dizali, prođe tramvaj, streseš se. Ostaje to u psihi jako i mislim da će ovdje pogotovo ostati jako dugo i treba će ljudima da se opuste i da mogu zaspati bez opterećenja. Postavi više hrvatskih kazališta sljedeća će dva tjedna, ali i duže svojim performansima olakšavati ove teške dane građanima u potresom stradalim područjima. Nažalost, zbog nekoliko snažnih potresa u protekloj, ali i ovoj godini, među najtraženijim su zanimanjima na pogođenim područjima statičari. S jednim od njih provjerili smo kako se pregledavaju oštećene zgrade i što točno znače pojedine boje naljepnica. Potres koji je pogodio Petrinju u Zaprešiću je oštetio zgradu suda, osnovnu školu, zgradu gradske uprave kao i mnoge stambene zgrade. Do sada prvim brzim pregledom statičari su utvrdili brojna oštećenja. Kroz brze preglede se samo utvrđuje da li je građevina koja je oštećena u potresu za uporabljivost ili nije uporabljiva. Ako nije uporabljiva, ona dobija ili žutu ili crvenu naljepnicu, zavisi od stupnja oštećenja. Kod dobivanja žute naljepnice, statičari vrše drugi detaljni pregled. Kuća kad dobije žutu, to ne znači da možda neće biti za rušenje. Nakon što se napravi detaljan pregled i napravi procjena troškova sanacije, može biti upitno da li je to racionalno. Znači, ako će troškovi sanacije biti praktično jednak ili neznatno manji od troškova izgradnje novog objekta, onda je puno racionalnije napraviti novi objekat nego sanirati postojeći. Najviše su nastradale stare zgrade u središtu Zaprešića. Šteta je najveća na višestambenim objektima, sagrađenim 50. i 60. godina prošlog stoljeća. Problem tih zgrada je loša statička osnova. Još se ne zna koliko bi trebala trajati obnova oštećenih objekata, kao ni cijena, koja će se brojati u milijunskim iznosima. Uslijed nekih negativnih komentara koji su se pojavili u medijima i na društvenim mrežama vezanih za civilnu zaštitu na potresom pogođenim područjima, provjerili smo s građanima Zaprešića koja je njihova ocjena organizacije iste na terenu. Nedostatak koordinacije među službama, loše informacije o stvarnom stanju na terenu, neki su od komentara koji se u posljednje vrijeme pojavljuju u medijima i na društvenim mrežama, a vezano za rad civilne zaštite na potresom pogođenim područjima. Provjerili smo sa stanovnicima Zaprešića što oni misle o radu civilne zaštite. Ne mrem ni komentirati, ni ocjenjivati, jer hvala Bogu nije mi trebalo. I ja vjerujem da su se vatrogasci jako dobro pokazali, jer oni su inače vrlo organizirani. Pa mislim da je. Mislim da je to okej. Okay. Ja imam osjećaj da je. Jesu. Gledajte, stvari o tome da ovdje postoji, znači, ruševine koje se trebaju obnoviti. A ovdje se odvajaju novci za gluposti, a ne odvaja se za ono što je prioritet. Znači... Znate šta, svi smo u šoku i oni su u šoku. Da im nije lako. Samoorganiziranje pojedinaca, udruga i navijača koji su se uputili na pogođena područja, većina građana ocijenila je kao želju za pružanje pomoći stradalima, a ne u tolikoj mjeri kao nepovjerenje prema službama na terenu. Nije da ne vjeruju, nego žele pomoći u toj situaciji. Ne, to je samo dobra volja. To je dobra volja i to je lijepo. To je lijepo da su se složili i sad cijeli svijet priča kako smo se mi udružili, kako idemo. Ja da sam išta mlađa, ja bi otišla na najugroženije područje.
Valja napomenuti kako je nakon što je vlada proglasila katastrofu, u dijelu koji se odnosi na otklanjanje posljedica uzrokovanih potresom, rukovodstvo civilne zaštite preuzeo je potpredsjednik vlade Tomo Medved. Poštovani gledatelji, bile su to današnje vijesti. Gledajte nas i sutra u 12.17.30 sati. Hvala vam puno na pažnji, ugodan dan i doviđenja.